Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o 14 zdravstvenih blagodati nečega što se naziva povremeni ili isprekidani post. Ovo je jedan režim prehrane koji ja preporučujem svim mojim pacijentima zato što ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. Mi kada govorimo o povremenom postu, govorimo o namjernom ograničavanju unosa hrane i kalorija u 24 sata. Tehnika isprekidanog posta ima nekoliko, a za današnju perspektivu ću vam govoriti o onoj najjednostavnijoj koju veliki broj osoba, zapravo milijone osoba u svijetu koriste, a to je da u 16 sati, dakle tijekom 24-satnog vremenskog perioda ništa ne jedete osim što unosite adekvatne tekućine kao što su voda, čajevi ili recimo kava bez ikakvih dodataka, a onih 8 sati jedete 2 kvalitetna obroka. I ono što ćete napraviti, dakle poanta je cijele priče da vi postite, jer ovaj post kao takav tek u zadnjih nekoliko godina ima iznimne dokaze koliko poboljšava naše zdravlje. Međutim, to nije nešto novo, to se praktično stoljećima koristilo, ne samo stoljećima, nego čak bi rekao i tisućama godina u raznim religijama i slično. Post je iznimno zdrav. Međutim, zašto on danas nama je enormno bitan? Jer mi jednostavno živimo u vremenima kad u sebe ubacujemo enormne količine loše hrane, loših namirnica, enormno smo pod stresom, nevjerojatno loš način života imamo zadnjih nekoliko desetljeća. I to je svima nama dovelo do toga da izuzetno veliki broj bolesti su danas u nevjerojatnom porastu i oni značajno nama narušavaju kvalitetu našega života. Međutim, vi kada meni radite povremeni post, nevjerojatne stvari će se vama događati. Dakle, za lakše razumijevanje, ako redovito 30 dana svaki dan postite 16 sati dnevno, a u 8 sati jedete 2 kvalitetna obroka, na prvom mjestu, što je potpuno logično, možete značajno očekivati potpuno prirodan način gubitka vaših kilograma. Jer ono što se zapravo događa, povremeni post se izuzetno koristi za mršavljenje, ciklusi prehrane omogućuju ljudima da kontroliraju apetit, jedu manje svaki dan i bolje prate svoje prehrambene navike. Općenito post pomaže ljudima da jedu manje obroka, što na kraju krajeva itekako vas dovodi do onog željenog gubitka vaših kilograma. A ja znam da veliki broj vas ima prekomjernu tjelesnu težinu i ta prekomjerna tjelesna težina je praktična preteča dijabetesu, visokom krvnom tlaku, pa kasnije razvijanju svih onih teških bolesti i oboljenja. Na prvom mjestu apsolutno mršavljenje na onaj najbolji mogući način. Na drugom mjestu možete itekako očekivati da isprekidani post ima protuupalna svojstva i studije pokazuju da povremeni post uključuje borbu protiv recimo astme, sindroma iritabilnog crijeva ili autoimunih bolesti, što je nevjerojatno bitna situacija. Vi kada meni postite, vaše tijelo ima puno bolju perspektivu da razvija protuupalna svojstva. To je ona situacija kad mi ne ubacujemo u naše tijelo sve one silne količine otrova. I normalno posljedica svega toga, naše tijelo se puno jednostavnije rješava nečega što se nazivaju slobodni radikali ili upalne supstance koje nama pogoršavaju ili probleme sa recimo jetrom, bubrezima, probleme sa crijevima, recimo specijalno je ovo jako bitno za osobe koje imate problema sa zglobovima, artritisi, artroze, osteoartritisi, reumatoidni artritisi i slično, vama će se sigurno poboljšavati ukoliko mi redovito konzumirate isprekidani post. Dalje što možete apsolutno očekivati, isprekidani post usporava starenje, slično je kao protiv upala, post potiče smanjivanje oksidativnog stresa, a oksidativni stres je ključan pokretač vašega starenja. Nova istraživanja pokazuju da post povećava molekule koje usporavaju starenje arterija i starenje vaše kože. To je nešto što ćete jako brzo primijetiti. Jer mi, rekli smo, količine godina koje mi imamo na sebi, pa sve što smo stariji, mi sve više normalno posljedica raznih perspektiva, tijelo nam stari. To ćemo specijalno vidjeti na našem licu. Međutim, neke osobe izgledaju puno mlađe za svoje godine, dok druge osobe izgledaju puno starije nego što njihove godine to pokazuju. Jako brzo ćete osjetiti učinke, pomlađivanja na vašoj koži, specijalno vašem licu, ali generalno same kožne,
manifestacije starenja će biti puno manje. Dalje što možete očekivati, povećavate sagorijevanje masti, definitivno možemo reći da trbušna masnoća se može smanjiti čak do 7%, ponekad i više tijekom jednog posta, što je nevjerojatna specijalna perspektiva. Dakle, one masnoće ne samo da će potencirati gubitak vaših kilograma, nego ćete početi gubiti one masne naslage. To je ono što je jako bitno reći za isprekidanom postu. Jer ćete vi ući u jednu fazu, tijekom 16-satnog vremenskog perioda, u nešto što se naziva ketoza, a ketoza vam je, kada naše tijelo traži energiju za svakodnevno funkcioniranje iz onih masnih naslaga. A veliki broj nas imaju masne naslage na svome tijelu i naše tijelo jedva želi da funkcionira na tim ketonima, jer je to puno bolji izvor energije. Dakle, gubitak kilograma, ali gubitak onih masnih naslaga, što je jako bitno za reći. Svi vi koji recimo imate dijabetes ili ste u preddijabetičkom stanju ili želite prevenirati dijabetes, nema bolje perspektive nego raditi isprekidani post. Dakle, prevencija dijabetesa, ali puno bolja funkcija apsolutno vašeg srca i krvnih žila. I ono što moramo reći, srce i krvne žile će puno bolje funkcionirati ako mi uspijemo, naravno, postiti redoviti vremenski period, što je nama jako dobra situacija. Dakle, bolja funkcija srca, bolja funkcija krvnih žila. Ono što možete očekivati isto tako će biti bolja funkcija vašega mozga, puno bolje pamćenje, puno bolja koncentracija i ono što još morate znati. Vi kada se naviknete na taj isprekidani post, to neće biti u 2 do 3 dana, to će ponekad trajati tjednima i na kraju emisije ću vam reći koliko dugo vremena trebate raditi isprekidani post. Dakle, možete očekivati značajno poboljšavanje funkcije vašega mozga. Često porast razine šećera u krvi može uzrokovati pogoršanje koncentracije, a kada se učini ispravno, post može kontrolirati i smanjiti apsolutno razinu šećera u krvi. Tijekom posta naš mozak proizvodi više hormona koji su dobri za naše mentalno funkcioniranje, što definitivno nam omogućuje bolju pamćenje, bolju fokusiranje i rekli smo veću energiju. Da ne kažem, sa isprekidanim postom ćete prevenirati nastanak onih oboljenja kao što se nazivaju Alzheimerova bolest i Parkinsonova bolest. Dalje što možete očekivati, na isprekidanom postu ćete sigurno imati više energije. Definitivno povećanje energije dolazi iz procesa ketoze, kada tijelo počne sagorijevati masnoće umjesto glukoze. Daje tijelu izuzetnu energiju i mozak će signalizirati apsolutno, definitivno možete očekivati puno veću razinu, rekli smo, i energije tijekom jednog dana. Međutim, isprekidani post tu apsolutno nestaje, jer vi sa isprekidanom postom ne samo da djelujete preventivno na nastanak raka, ajde molim vas, to je možda jedna od onih nevjerojatnih bitnih situacija vezanih za rak ili tumore. Vi kada jedete kontinuirano lošu hranu, a ja kažem, ovo se specijalno odnosi na osobe iznad 40., 50., 60. godine života, tumori i rak ili razne vrste ovakvih oboljenja, oni se hrane na lošim namirnicama. Šećerom, rafiniranim prekačenim ugljikohidratima, alkoholom, nezdravim masnoćama i sl. Vi upravo ćete restrikcijom smanjiti nastanak mogućnosti raka i prevencije samih tumora, što je nevjerojatno bitna situacija. Dalje što možete očekivati, povećat ćete hormone rasta, jer post definitivno povećava ljudski hormon rasta koji se povećava eksponencijalno. Istraživanja pokazuju kako proces izlučivanja hormona doprinosi brojnim zdravstvenim prednostima kao što su stanični oporavak, sagorijevanje masti i povećan metabolizam, što je definitivno super situacija. Vaša probava će se preporoditi. Vi na isprekidanom postu, vi kontinuirano nećete opterećivati vašu probavu. Dakle, ukoliko imate problema sa napuhanošću, nadutošću, žgaravicama, gastritisima, sindromom iritabilnog crijeva, Crohnovom bolesti ili bilo kojim, recimo celijakija i slične bolesti, imate puno bolju perspektivu da kontrolirate vašu probavu, što je super situacija. I dalje što morate razmišljati, produljujete vaš životni vijek, istraživanja pokazuju da post može povećati životni vijek čak nekoliko desetaka posto, što je nevjerojatno bitna situacija. Međutim, kao i uvijek, vi ukoliko želite raditi isprekidani post, on ima još puno više zdravstvenih blagodati nego što sam sada rekao, vi nikako u njega ne ulazite brzo i naglo.
U njega se ulazi postepeno i ako ne možete 16 sati postiti pa 8 sati jesti, pokušajte to raditi recimo 12 sati da ne jedete pa da u 12 sati jedete 2 kvalitetna obroka. Ono što možete očekivati u početnim fazama samoga posta, čak osjećaj slabosti, glada, zamora, spore reakcije, razdražljivost i u nekim situacijama, ajmo tako reći, to su sve simptomi odvikavanja od lošeg načina života. Neko će proći one prve faze odvikavanja za 2-3 dana, nekom će trebati 7 dana, nekom 10 dana. To je vama zapravo nebitno. Ono sve što vi želite kontrolirati svoje tijelo. I još jedna napomena tu pred krajem emisije, želim vam reći da određene skupine ljudi bi morali paziti. Prije svega govorimo o osobe koje imaju teška kronična stanja, ukoliko imate teži oblik dijabetesa, ukoliko imate neke prošle poremećaje prehrane, nizak krvni tlak, ukoliko želite zatrudnjeti ili možda trudnice i dojilje, morate itekako malo paziti kako uopće da li smijete raditi isprekidani post, a specijalno se odnosi na sve vas koji ste teški kronični bolesnici i koji dakle svakodnevno pijete velike količine lijekova. Prije rada isprekidanog ili povremenog posta morate se posavjetovati sa vašim liječnicima. Međutim, za sve vas, ja vam to preporučujem velikoj većini mojih pacijenata i ovo je jedan od najboljih režima prehrane za vaše zdravlje. Njega ćete raditi 30 dana svaki dan i ove situacije možete očekivati, međutim realno vi bi njega trebali raditi apsolutno cijele godine ili veliku većinu godine. Onda ćete osjetiti sve one zdravstvene blagodati. Ja osobno na povremenom postu sam nekoliko zadnjih godina i mogu osobno reći da se nikada bolje praktično u životu nisam osjećao. Ovo su sve zdravstvene blagodati koje možete očekivati sa povremenim postom. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate od dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal i potpuno besplatno ćete postati dio jedne velike zajednice mojih dragih gledatelja i pratitelja i postati ćete, ajmo tako reći, jedan dio velike obitelji osoba iz cijeloga svijeta koje prate moj kanal i moje video zapise. A ja kao i uvijek ću se potruditi svaki dan vama dati nove zdravstvene informacije koje će poboljšati vaše zdravlje. Hvala lijepo što me pratite do druge teme, lijep i ugodan put. Bolesti same kralježnice postaju jedan izuzetno veliki problem u praktično svim zemljama svijeta. Jer mi živimo u modernom načinu života gdje veliki broj vas nažalost je oboljelo od nekih bolesti koje se nazivaju diskus hernija, protruzija, recimo spinalna stenoza, možda imate nešto što se naziva osteoartritis ili artroza kralježnice. Postoje bolesti koje se nazivaju spinalne stenoze, ankilozantni spondilitis i puno tih bolesti ja vam u svojoj ordinaciji usko specijalizirano liječim. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta i u svome životu sam izliječio desetke tisuća ljudi na specijalnim metodama liječenja koje ja radim kod sebe u ordinaciji. Ono svi što možete očekivati u mome liječenju, da ću ja vama u mojoj ordinaciji dati najbolje oblike fizikalne terapije i rehabilitacije gdje ćemo liječiti vaše bolesti i oboljenja i možete očekivati da ću vama preporučiti najbolje prirodne oblike liječenja koje će vašim bolesnoj kralježnici dati najbolju šansu za trajno, sigurno i liječenje bez ikakvih nuspojava. U mojoj ordinaciji ću vam omogućiti pravilne režime prehrane, naučit ću vas koji su vam dodaci prehrani najbolji u vašem životu za liječenje vaših bolesti i oboljenja. I puno toga ćemo raditi ne bi ja vas uz liječenje dovoljno educirao da vi na kraju krajeva živite jedan izuzetno zdrav i produktivan život koji svi vi zaslužujete. A svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite doći u moju ordinaciju i dopustiti meni da ja izliječim vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte naš Aura Centar na ove brojeve telefona iz Hrvatske. I sve što trebate naručiti se ovdje kod mene u ordinaciju, ja osobno ću vam ovdje omogućiti jedan izuzetno krasan smještaj ovdje kod mene u Valpovu u Hrvatskoj i mi ćemo se svi zajednički potruditi da izliječimo vaše bolesti na najbolji mogući način.